prva nagrada grada Zadra u prvenstvu druge kategorije vožnje na kronometar te otvoreno prvenstvo grada Zadra u A11 auto i K11 kartingu održano je u nedjelju na parkiralištu športskog centra Višnjik. Više od 100 natjecatelja, ljubitelja automobila i brzine pokazalo je svoje vozačke vještine. Cilj natjecanja je promoviranje automobilizma i autosporta u Zadru i Zadarskoj županiji, te privući što više mladih vozača početnika koji vole brzu vožnju, te na taj način osigurati sigurnost u prometu. U našoj Zadarskoj županiji je slabo zastupljen taj sport, a ima jako puno zaljubljenika u aute koji onda tu svoju ljubav, ajmo reći, koriste na pogrešan način, tako da rade probleme, ajmo reći, po gradu i jer jednostavno ne znaju biti da se može jako jednostavno i jako jeftino uključiti taj automobilizam kao neka početna disciplina i onda ako im se rodi velika ljubav prema tome mogu nastaviti dalje, a ako se zasite, odmore se i to je to. Unatoč nekim predrasudama, automobilizam nije opasan sport. Nije toliko. Znači, sve ovisi koju disciplinu vozite. Naravno, što je jača disciplina i brži su auti, tako je i opasniji, ali jako puno se u zadnjih 20-30 godina napravilo u sigurnosti automobila i sigurnosnoj opremi, tako da je to stvarno svedeno na minimum. Stvarno se ne zna kad je u Hrvatskoj bio neki stradali vozač, mislim da ima preko 25 godina, znači da je bilo neko poslijeratno vrijeme kad se baš nije puno gledalo na sigurnost, pa je nastao jedan problem, ako se dobro sjećam, u Dubrovniku, a od onda stvarno nije bilo nikakvih problema jer je sigurnost najbitnija u biti. Sve drugo je sporedno, sigurnost je uvijek najbitnija, tako i organizatorima i tako vozačima. Organizator nagrade grada Zadra automobilistički je klub RTZ, osnovan 2009. godine. Broj 80 članova i jedan je od najboljih u Hrvatskoj. Jedan od jačih klubova smo u Hrvatskoj, imali smo dosta postignuća. Imali smo prvo mjesto na brdu u klasi E1, prvo mjesto smo imali na Tanajlijemo i prvo mjesto na u autoslalomu, u klasi 5. U regiji smo jedno vrijeme bili isto u samom vrhu. Znači, uzimali smo sve što se moglo, pobjeđivali na skoro svim natjecanjima. Za ovaj sport potreban je veliki poligon, kojeg Zadarski klub nema. Mjesta za izgradnju potrebne infrastrukture smatraju da ima. Mi se nadamo da bi moglo se nešto napraviti u neko dogledno vrijeme. Čak smo i radili na nekim planovima, ali to je za sad još uvijek se u povojima. Sudeći po zainteresiranosti Zadrana, ovo bi natjecanje moglo postati i tradicionalno.